Poštovani gledaoci City televizije, dobroveče iz Jablanice. Na sjednici kolegija općinskog vijeća Jablanica utvrđen je dnevni red treće sjednice općinskog vijeća koja je zakazana za 29. decembar sa početkom u 9 sati. Na dnevnom redu je 16 tačaka, a između ostalog prijedlog općinskog budžeta za 2017. godinu koji je u nacrtu planiran u iznosu od 8.990.600 konvertibilnih maraka. Javna rasprava o budžetu održana je u 10 mjesnih zajednica u periodu od 14. do 19. decembra, a 21. decembra je održana centralna javna rasprava kojoj su prisustvovali općinski načelnik sa saradnicima, vijećnici, predstavnici mjesnih zajednica, predstavnici budžetskih korisnika i drugi zainteresovani građani. U posjeti općini Jablanica boravio je vicekonzul Republike Turske u Bosni i Hercegovini. Sa općinskim načelnikom i njegovim saradnicima razgovarao je o mogućim ulaganjima i nastavku saradnje sa Turskom razvojnom agencijom TIKOM. Ajdin Teletović, ministar trgovine, turizma i zaštite okoliša Hercegovačko-neretvanskog kantona, Andrija Krešić, predsjednik turističke zajednice HNK i njegov zamjenik Semin Temim, posjetili su općinu Jablanica i tom prilikom sa općinskim načelnikom i njegovim pomoćnicima razgovarali o aktuelnim temama vezanim za razvoj turističke djelatnosti na području naše općine. Na poziv općinskog načelnika održan je sastanak sa predstavnicima javnih ustanova i preduzeća, privatnih subjekata i nevladinih organizacija koji su prijavili potrebu za osposobljavanjem i zapošljavanjem lica sa visokom i višom stručnom spremom. Izabrani su članovi komisije koja će pripremiti rang liste po stručnim spremama volontera i pripravnika koji su se prijavili na javni poziv općine. Na javni poziv se prijavilo preko 100 poslodavaca i 40 osoba sa visokom i višom stručnom spremom. Pro budućnost je četverogodišnji projekat Američke agencije za međunarodni razvoj USAID, čiji je cilj izgradnja pomirenja i povjerenja među građanima svih etničkih grupa u Bosni i Hercegovini. Jablanica je jedna od općina u kojoj će biti provođene projektne aktivnosti. Tim povodom su predstavnici projekta Pro budućnost u općini Jablanica održali sastanak sa radnom grupom koja je formirana u cilju realizacije projekta Pro budućnost. Fond za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom potpisao je ugovore sa poslodavcima kojima su odobreni novčani stimulansi za novo upošljavanje osoba sa invaliditetom, a po javnom pozivu iz septembra 2016. godine. Među njima su i poslodavci iz Jablanice, Udruženje za sport i rekreaciju invalida općine Jablanica, Privredno društvo za zapošljavanje osoba sa invaliditetom All In i Radio Televizija Jablanica. Kod ovih poslodavaca je po posljednjem pozivu fonda zaposleno 7 osoba sa invaliditetom. U okviru projekta Pomoć pčelarima u osposobljavanju za samoodrživo pčelarstvo, Pčelarsko društvo Bagrem je za svoje članove organizovalo predavanje na temu Zimski period na pčelinjaku i rani proljetni razvoj pčelinjih društava. Predavao je Ferid Velagić iz Tuzle. Projekat je podržala općina Jablanica i sredstava namijenjenih nevladinim organizacijama. Toliko za danas iz Jablanice. Hvala vam na povjerenju. Doviđenja.